Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti koji su glavni uzroci da vi u vašem grlu i u vašem ovom gornjim, ajmo reći, dišnim putevima imate onu sluz koji vas kontinuirano tjera na kašalj, otežano disanje i sl. Veliki broj vas, nažalost, od ove sluzi imaju problema dugog niza mjeseci, čak i godina. Kada to pređe u kroničnu fazu, imat ćete veliki problema. Na kraju emisije ću vam dati moj specijalni čaj, odnosno jednu specijalnu recepturu koju ćete praviti da na prirodno i sigurno uklanete ovu samu sluz, čistite ove gornje dišne puteve. I u današnjoj emisiji sam rekao, saznaćete puno više zašto su uzroci ovoga tipa, ima ih puno, i reći ću vam koji je glavni uzrok ovog tipa problema. Kašalj i sluz u grlu su velika patnja mnogih ljudi i često idu jedan sa drugim. Kašalj je česta reakcija na dišni sustav koji pokušava izbaciti štetne mikrobe, prašinu i nadražujuće tvari iz tijela. To je prirodni refleks koji štiti vaša pluća, ali kao što znate može biti izuzetno iritantan, pa čak i bolan. Kašalj vas može držati budnima noću i utjecati na kvalitetu života dok konačno ne nestane. I nije čudo što je upravo kašalj, koji često je potenciran sa ovom sluzi, jedan od onih najčešćih simptoma koji se danas osobe javljaju u liječničke ordinacije, ne bi li se riješili ovih problema. Ajmo reći da je najgora situacija zapravo što vi sve ove probleme ne znate koji su uzroci, liječite sa ovim kemijskim tvarima i oni nikada ne prolaze. Ono što možemo reći, kašalj je prirodni refleks koji pomaže očistiti dišne puteve od iritanasa poput sluzi, dima i drugih čestica. Kako se tvari nakupljaju u dišnim putevima, ovo refleksno djelovanje pokušava olakšati nesmetano disanje. To je zapravo obrambeni mehanizam koji tijelo koristi za zaštitu pluća od infekcija i upala. I uobičajeni iritansi koji uzrokuju sami kašalj, rekli smo prije svega će to biti sluz, ali isto tako dim, onečišćenje, recimo nekakve vrste alergija i sl. I specijalne vrste bolesti i specijalne vrste tegoba će uzrokovati da se ovo potencira u puno većoj koncentraciji nego što bi mogli zamisliti. Ponekad su u pitanju bolesti poput upale sinusa, grla, alergija te određenih lijekova. Poput ACE inhibitora koji se koriste za visoki krvni tlak i beta blokatore. Mogu iritirati živčane završetke u dišnim putevima uzrokujući kašalj. Međutim, od svih poteškoća koje vama se mogu dogoditi, pa da imate jednu kroničnu sluz u grlu, gornjim dišnim putevima koja stavlja na kašalj, na kihanje i sl. Su problemi sa GERD-om. GERD je skraćenica od gastroezofagealne refluksne bolesti i koja je potencijalna, zapravo glavna poteškoća zašto imate sluz ovdje u gornjim dišnim putevima. Jer kao što svi znate, uz GERD vam jako često ide refluks kiseline, žgaravica, gastritis i slične vrste simptoma. U najjednostavnijoj verziji možemo reći da otprilike 40% odraslih osoba razvijenog svijeta ima simptome povezane sa GERD-om. Najmanje jednom mjesečno. Oko 10 do 20% osoba doživljava simptome GERD-a gotovo svakodnevno. Što je još gore, oko 15% pacijenata sa GERD-om kasnije razviju jednu bolest koja se naziva Barrettov sindrom jednjaka. Dakle, vi kada imate više tjedno, možda čak i više mjesečno i ponekad još goru situaciju vezane sa gastritisom, žgaravicom, refluksom kiseline ili GERD-om, dakle, vi u velikom broju slučajeva iritirate ove jednjake i gornje dišne puteve. Jer vi vjerojatno imate nešto što se naziva niska razina želučane kiseline, što je u najvećem broju slučajeva, ili imate u manjem broju slučajeva visoku razinu želučane kiseline. Želučana kiselina kao takva bi trebala biti u želucu, a ne ovdje gornjim dišnim putevima. I postoji jedan sitan mali ventil koji se nalazi na vrhu vašega želuca, koji kada normalno funkcionira i kada pojedemo hranu on se otvori, kada pojedemo zapravo hranu uđe u želudac on se zatvori. I on ne dopušta da želučana kiselina, koja je prilično kisela, negdje na skali kiselosti od 1 do 3, da izađe u vaše ždrijelo i jednje. Kada se to dogodi, kada se događa to tjednima, mjesecima, on počinje uništavati samu sluznicu ždrijela i jednjaka, uzrokujući konstantne upale, a posljedica svega toga vam se stvara sluz, kašalj i ostala situacija. Možemo reći u bolesnika sa GERD-om ili refluksom kiseline zapravo se u najvećem broju slučajeva događa da se ta sluz stvara u grlu i konstantna i kronična upala izazvana niskom razinom želučane energije.
Možemo reći najčešći simptomi GERD-a i refluksa kiseline su bolovi u prsima, osjećaj pečenja, poteškoće sa gutanjem, sluz, podrigivanje, erozija slubi i sl. I to ono što dakle itekako morate voditi računa. Još jednom napominjem, mi kada bilo koju tekućinu u svijetu razmišljamo da li je kisela, neutralna ili lužnata, da razmišljamo da je negdje na razini 7 neutralno, iznad 7 je zapravo lužnato, a ispod 7 je kiselo. Želučana kiselina je od 1 do 3, što je ekstremno kisela i ona bi trebala tako biti kada je ona dakle, izvanredno zdrava. Možemo reći da je naš želudac jako sterilno područje i jako je bitan dio za naš imunitet. Zbog toga što želučana kiselina mora biti dovoljno jaka da uništi većinu štetnih mikroorganizama koje dolaze u naš probavni sustav i tijelo. Ako je naša želučana kiselina sve manje kisela, sve je manje u mogućnosti ubijati štetne patogene koji ulaze u naš probavni sustav i dalje u tijelo, a to nikako ne želimo. Zato dakle, moramo voditi računa ako želimo rješavati situaciju sa ovim sluzi. Prvo trebate pogledati kod vaših liječnika ili bilo kojih medicinskih stručnjaka da vam utvrde da li možda imate problema sa samim želucem. Dakle, gastritis, refluks kiseline, žgeravica ili sveukupno se može nazivati GERD, najčešće oštećuju vaš ždrijelo i jetra. I zato imate ovu sluz koju nikako ne možete riješiti. Kako ćete se pomoći riješiti ovu poteškoću? Mogu vam preporučiti prije svega nešto što se naziva bromelain u kombinaciji sa papainom. Ovo je kombinacija ekstrakta od ananasa i papaje. Možete ju kupiti kao dodaci prehrani i jako su dobri za ovu vrstu bolesti. Dakle, još jednom napominjem, ukoliko imate kroničnu sluz koju se ne možete riješiti i imate problema sa probavnim sustavom, možete koristiti dodatke prehrani na bazi nečega što se naziva papain i bromelain. Kupite ih u formi kapsula, praha, tinktura, kako god hoćete i redovito ih konzumirate. Naravno da možete konzumirati i papaju i ananas u standardnim formama, lako će vam pomoći u situaciji ovoga tipa. Isto tako vodite računa, uz bromelain i papain obavezno uzimajte vitamine B skupine. Specijalno jedan vitamin koji se naziva vitamin B1 ili tiamin. On je izvanredno bitan za zdravlje vaše želučane kiseline i generalno probavnog sustava i još jedan vitamin koji se naziva vitamin B12 ili kobalamin. B1, B12, bromelain i papain su izvanredni prirodni lijekovi za vaš probavni sustav i rješavanje ove sluzi i još ću vam preporučiti jedan izvanredan čaj. Prije svega možemo reći ovaj napitak koristi prirodne sastojke koje imaju umirujuće i iskašljavajuća svojstva. Prije upotrebe uvijek se dobro posavjetujte sa liječnikom ako imate bilo kakve zdravstvene probleme ili uzimate lijekove. Ono što će vam trebati biti će 250 ml vode, jedan komak svježeg džumbira otprilike veličine palca narezano na tanke kolutove, jedna žlica meda, pola limuna iscijeđenog soka i pola male žličice celanskog cimeta u prahu. Stavite vodu u lonac i pustite da zakuha. Dodajte narezani džumbir i cimet. Dakle, kombinacija samog džumbira i cimeta je nevjerojatno blagotvorna za gornje dišne puteve i za želudac. Jednostavno narežite džumbir i cimet dodajte u samu vodu. Zakuhajte ti 250 ml vode, da smanjite vatru na minimum i kuhate nekih 5, 7, možete čak i 10 minuta. Dakle, iskuhavate džumbir i celanski cimet. Nakon tog vremenskog perioda lijepo kasni čaj procijedite, ostavite ga 10 minuta neka se ohladi i onda u njega stavite limun i stavite jednu žličicu meda. Džumbir, celanski cimet, limun i med su genijalni prirodni lijekovi koji može pomoći infekcijama ovakve gornjih dišnih puteva. Džumbir će pomoći u razređivanju sluzi i potaknuti izbacivanje, dok će med smiriti nadraženo grlo i ublažiti kašalj. Limun dodaje vitamin C koji je važan za imunološki sustav, a cimet može pružiti dodatnu podršku za svojih protuupalnih svojstava i bit će bolja situacija. Još jednom, dakle, za današnju emisiju mi je bilo najbitnije za reći. Moji dragi gledatelji, u najvećem broju slučajeva vjerojatno imate problema sa želucem, pa imate kontinuiranu kroničnu sluz i u ždrijelu i u grlu i ukoliko riješite ovaj problem, riješit ćete se i ovog problema u velikom broju slučajeva. Međutim, rekao sam, kao uvijek ključ je pronaći uzrok, mogu biti alergije, mogu biti lijekovi, može biti more toga, međutim, ovi problemi sa probavom su najčešći i zato imate ovu kroničnu
sluz. Moji dragi gledatelji, ako ste imali kakvih simptoma ovoga tipa, kako ste vi možda prirodno rješavali, komentirajte, naravno pišite to ispod video zapisa i drugim osobama koji gledaju ovaj video zapis. I razmislite da ovaj video zapis naravno podijelite i drugim osobama i da se pretplatite na moj kanal ukoliko želite ovakve i slične savjete dobivati svaki dan. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, postoji još izvanredan broj prirodnih lijekova koji pomaže vašem probavnom sustavu. Jedan od njih možete saznati u video zapisu, pa ako vas interesira kako ćete još pomoći vašoj probavi, pogledajte ga. Hvala lijepo što me pratite me i dalje. Za druge emisije, lijep i ugodan pozdrav.